59 klubova sa 159 natjecatelja. Postignuti rezultati su zadovoljavajući, suđenje je bilo dosta korektno i možemo samo najaviti sljedeće natjecanje koje se održava sljedeći vikend 13. za prvenstvo za mlađe uzrasne kadete, juniore i po 21. Po završetku današnje prvenstva Hrvatske za seniore, seniorke, kate borbe i veterane kate, željela bih se osvrnuti na današnje suđenje. Natjecanje je proteklo u najboljem redu, najbolji su pobjedili, što je najbitnije. Svi kolege suci su radili svoj posao najbolje što su mogli i smatram ovo natjecanje i više nego uspješno. Ali to nije sve. Nemojmo zaboraviti, idući vikend, u subotu i nedjelju u Ivanji Reci, Kup Hrvatske za mlađe uzraste u katama i borbama, prvenstvo Hrvatske za kadete i juniori u 21 u katama, studentsko prvenstvo Hrvatske i prvenstvo Hrvatske u para karateu. Očekujemo vas sve!